Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata policije Brodsko-posavske županije prigodom obilježavanja 20. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja, Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, organizirala je malo nogometni turnir u Sibinju pod nazivom Oluja 2015. Svečani program započeo je polaganjem cvijeća, paljenjem svijeća i molitvom kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima na Trgu kralja Tomislava u Sibinju. A potom je uslijedilo paljenje svijeća ispred sportskog objekta nogometnog kluba Mladost. Dogovorili smo znači u čast našim poginulim braniteljima i našim braniteljima koji su bili i nogometaši organizirati ovaj prvi malo nogometni turnir u mjestu Sibinj. Inicijativa o održavanju 20 godina obljetnice Oluje baš u Sibinju iz razloga što je sama općina Sibinj i mjesto Sibinj doista dala puno u Domovinskom ratu. Mnogi naši kolege sa ovog područja su sudjelovali u svim operacijama hrvatske vojske i policije od Prevlake do Vukovara. 20 godina prošlo je od, kako su istaknuli branitelji, najbriljantnije vojno-redarstvene operacije hrvatske vojske, koja je donijela slobodu i mir. Najbriljantnija akcija hrvatske vojske na osnovu koje smo oslobodili naše zauzete, okupirane, naše okupirano područje i naravno svakom Hrvatu ona znak slobode. Mislim da je to ključ svega. Na sreću, kolege Sibinjci koji su sudjelovali u akciji Oluja vratili su se svojim domovima i obiteljima, no u prethodnim operacijama živote izgubilo njih 23. Sami kolege sa spomen ploče na nogometnom klubu, tu se vidi da je tu sedam vitezova hrvatskih, sedam mladića. To su neke strašne događaje koji su se desili njihovom smrću. Evo jedan samo raritet, da je Sekulić, naš kolega kojeg smo zvali Cev, on je poginio u Bosanskoj Posavini, da nije ni vidio svoje dijete. Njegovo dijete se rodilo dok je on bio na terenu. Puno tužnih sudbina i herojskih smrti. Sibinj, svi su složni, zaslužuje ovakvo jedno obilježavanje, jer akcija Oluja zaslužuje obilježavanje u svakom kutku domovine.